Znači, ajde, samo ću rezimirati na brzinu. Ovo je čisto za brata Slavena. Kroz dvije rečenice ćemo samo, evo, propustili smo, upali snimač na ovaj početni dio, pa smo sad naknadno ga upalili. I, ovaj, i samo ćemo proći ovo što smo rekli do sada u dvije, tri rečenice i onda nastavljamo. Znači, pročitali smo stihove Matej 19, 16-26 u bogatom mladiću i, ovaj, i poanta je ta da ova zaključna riječ je nekako najsnažnija u svemu ovome. Ona kaže da ono što je čovjeku nemoguće, da je Bogu moguće. I ovaj, gospodin snažno govori o mom srcu zadnje vrijeme u vezi toga i nekako sam razmišljao šta to znači za moj život. A vjerovatno i za živote svih nas. Shvatio sam da se mi često mirimo sa situacijama koje su nas okružuju i da gledamo poprilično prema njima, prema okolnostima, prema vidljivim stvarima i da se ne možemo nikako iskoprcati iz tih slabosti, padova, grijeha, situacija koje se ponavljaju opetovano i koje nas nekako deprimiraju iz dana u dan. Međutim, Bog je učinio sve mogućim za svoj narod, ali mi sami sebi postavljamo granice u odnosu na ono što vidimo kao moguće mome ja, mojim sposobnostima, mom starome tjelesnom palom čovjeku, fizičkim okolnostima okolo mene i tako dalje. I, ovaj, i tako stalno da se, ponavlja se to, da se stalno vrtimo nekako u području istih stvari, onoga što piše da bi trebalo i naših mogućnosti i vidljivih okolnosti. I to je u međusobnom sukobu. I mi jednostavno se ne možemo nikako posložiti jer smo stalno u konfrontaciji između Božje riječi, okolnosti i nas samih. Evo, to je ukratko ovaj... ono što smo prošli do sada, a sad ćemo nastaviti i kaže ovako dalje, kaže, znači ta zaključna riječ, ljudima je to nemoguće, ali Bogu je moguće. I to je ta poruka oslobođenja. I to je ključ pobjedničkog života. Znači, ali Bogu je moguće. I ovo je taj poziv prema kojemu mi trebamo gledati. I sad smo došli do Davida koji kaže, znamo da je on u nekim stvarima ima pobjednički činova, u nekim je, ima i ono, i gubitničkih, i ima i neke grijehe i tako dalje. Međutim, bio, šta želi reći? A to da je bio čovjek isto kao i mi. I ovaj, on je na jednom mjestu rekao da da on gleda u Boga, kao što sluga gleda u ruke gospodara. I da će mu se gospodar smilovat i da će mu dati ono što mu je potrebno za njegov život. Kako sluga ili neki rob ili neko ko ono je potpuno ovisan drugome, koji jednostavno ništa nije njegovo, ništa nije u njegovim rukama. On potpuno ovisi o tom drugom čovjeku, gospodaru. On gleda, znači, ako ovaj gospodar ako zakaže, on je gotov. Znači, to mu je jedina nada, to je jedina šansa. To je jedino preko tih ruku njemu dolazi nekakav život. I David je usporedio Boga sa tom situacijom, on je povuka paralelu. Znači, kaže David, ja gledam Boga, kao šta sluga gleda u ruke gospodara, hoće li mu šta god dati. I to je to. Znači, to je ključ, to je odnos, takvi je odnos. Takvi je odnos. Ono, doslovno, ne gleda na svoje slabosti, ne gleda stalno na te situacije, ne gleda stalno na to, nego gleda skroz na drugu stranu. Skroz na drugu stranu. E, a sad, lako je reći, ne znaš ti moj problem, ne znaš ti moje situacije, ne znaš ti... Ok, normalno. Normalno da ćemo se baviti sa njima. Jer se slažemo. Nećemo sad živjeti ono... Ignorirat ćemo cijelu našu stvarnost i onda ćemo se, normalno da ćemo se mi s tim baviti. Međutim,
Mi ćemo se baviti sa našim životima, sa našim poslovima, sa našim situacijama, sa našim padovima, sa svim. Međutim, mi ne možemo sebe staviti kao glavni faktor u svemu tome. Kao mjerilo, kao izvor snage, kao izvor rješenja, kao neki parametar za sve. Nego mi jednostavno bi trebali, kao što rekao apostol Pavle, kaže, uprite svoj pogled u Isusa Krista, počinjatelja i završitelja vjere, koji je podnio toliko protivljenje itd. Znači, naš pogled treba biti skroz prema drugoj strani, okrenut paralelno kao i prema ovoj, jeli, fizičkoj, ali, znači, mi za sve ove situacije koje nas muče, trebamo i moramo i želimo gledat prema Gospodu. I prema Gospodu. I opet prema Gospodu. I non stop. I ne samo kad je ujutro, kad je neka, ili popodne, ili kad uvate vrijeme, kad je neka pobožnost. Ja često čujem nekakve fraze. Molio sam se, ne znam, 10 minuta, molio sam se uru vremena, fali mi vremena za pobožnost, fali mi, ok, dobro. Sve je to lijepo. To je sve lijepo. Međutim, ako mi to sve radimo, i ako iščitavamo stranice svaki dan, i ako se možemo moliti cijeli dan, ali ako to radimo bez pravog pouzdanja, bez oslanjanja na njega, bez čekanja na njega, bez, znači, djetinja, ne, vjere, da gledamo, da, šta će on napraviti? Da čekamo, evo. Evo, situacija, Bože, ja ne mogu. Ja ne mogu. Ja često slušam sestru Tanju i to mome duhu govori puno. Vjerujte, puno. Ona često kaže ovako. A ja rečem Bogu, a Bože, ja ne mogu. Evo, vidiš Bože kakva sam. Evo, ja ne mogu. Ali ja znam da ti možeš. To Duh Boži govori iz nje. Ali ja znam da ti možeš. Šta ću ja? Ja ću samo napraviti problem. Ja ću u svom tijelu, svoju mudrosti, svoju pameti, u mome svačanju, u mome iščitavanju svega, u mome... Samo problem napraviti. Samo nered. Ja ne mogu. Ali ja znam da ti možeš. I zato ja, Bože, čekam na tebe. I zato, Bože moj, ja se pouzdajem u tebe. I to je ključ. To je ključ kršćanskog života. Ovo je abeceda, početak, daj i amen. Znači, bez ovoga je sve religija. Sve je religija. Sve je opetovano ponavljanje. Sve su naša nastojanja. Sve su naša umaranja. Sve su naša iscrpljivanja. Kako treba ovo krenuti? Ovako ili ovako? Ovako? A dobro, mikrofon je bočno, da. Sve to nema smisla. Sve to neko naše tjelesno trapljenje. Dobro je, imaju smisla. Gledajte, nije sad da, ali nema pobjede. Nema pobjedničkog života. Nema rasta. Religija postane. Ponavljanje. Rituali, obredi. Jeste slažete? Nema bez toga. Nema rasta. Nema naprijed. Mi gledamo stalno u palog čovjeka. Toga paloga čovjeka. Znači, čovjeka koji je po krštenju ukopan, je tako? I koji je uskrsnjen, je tako? Kaže Božja riječ. Kako kaže Božja riječ? Znači, koji je zakopan, koji je umran, taj stari čovjek.
On je zakopan. On je umro. Međutim, šta? Mi ga stalno oživljavamo. Mi ga stalno reanimiramo. To je taj tjelesni čovjek u biti. Tijelo naše. Tijelo. Tjelesni čovjek. I mi ga stalno podižemo nazad. I reanimiramo. I hranimo ga. Umjesto da hranimo ovoga duhovnog čovjeka. To je duh, naš duh. Koji je, znači, spojen sa Božim duhom. I mi stalno hranimo krivu osobu. Se slažete? Stalno krivu osobu se bavimo s njom. Umjesto da se okrenemo, ali onda mi kaže, a kako ću kad evo mi zgreši, ja sam pa to... Pa onda mi to ne možemo razdvojiti unutar sebe, te stvari. Ne možeš razdvojiti. To sam sve ja. To sam ja. Međutim, apostol Pavle kaže, ovako. Ajde, doću do toga. Doću sad, samo da još ovo kažem. Ovo su isto radili farizeji, istu stvar. Isus je njima rekao ovako, vi istražujete pisma i tražite tim pismima rješenja. Međutim, ne želite doći meni koji daje život. I to je taj pali čovjek. Taj pali čovjek, on istražuje pisma, on istražuje sve, on ima znanja, on ima ovo, on ima ono, on ima neke, dajmo reći, sposobnosti, ali to je tijelo, tjelesni čovjek. I mi ako njega hranimo i bavimo se stalno s njim, onda nema naprijed, nema rasta. I to je to. To je nemoguće, to je religija. Znači, to je izgubljena bitka prije nego je počela. I to je... To jednostavno nema naprijed. Dakako, u cijeloj ovoj priči i đavo ima svoje mjesto. I duhovni svijet ima svoje mjesto ovdje. Znači, ovo je riječ Božja. Ona je potpuno ravnoteži. Sama sa sobom. Jer Božji duh nju objašnjava. Kompletno od korica do korica. Znači, ovdje je duhovni svijet. Đavo, kako radi? Preko naše emocije, naše duše, preko toga paloga čovjeka. Đavo stalno radi. Pa preko tih požuda njegovih. Pa preko tih, znači, osjećaja. Preko duše naše. Znači, on radi na razne načine. Međutim, đavo, on nema udjela u toj komponenti unutar nas, a to je Božji duh i naš duh. On tu ne može ući. Ne može. Ne može. I zato je Isus pobjedio smrt na križu. Znači, zato je sila grijeha uništena. Zato je to srušeno. Jedan put za svagda. I to je, znači, istina koju mi bi trebali prihvatiti. To je to. Gledajte sad ovo. Ja sam donio jedan špag ovdje. Znači ovako, ovo je... Sad će neko reći da su ovo neka naučavanja, ali ne znam. Ovo ih oni, ali ovo je reč Božja. Gledajte, ovo je riječ Božja. Je li ovo riječ Božja? Za sad da. Za sad. Ovo je riječ Božja. Znači, ovo je riječ Božja. Ako bude išta krivo, odmah ne napomenuti. Ako išta krivo bude. Znači, ovako.
Jer sad ću ja i pročitat. Ima tu posla. Riječ Božja. Koja potvrđuje da je to tako. Znači, gledajte. Znači, ovi špagi, sve što on obuhvaća. Da. To sam ja. Povezili. To sam ja. Znači, ove tri stolice sam ja. Ovo je duh Boži u meni i moj duh ovo. To. I tu ću staviti Bibliju. To je to. Ovo je tijelo. Tu ću staviti pare. Tijelo, amen. Tu ću staviti pare. Dobro. Ovo je duša. Stavit ćemo gitaru. Slavu. To je to. Džava napada gitaru i novce. Da. I hoće da to bude njegovo. Je tako? Naše osjećaje, naše potrebe fizičke, požude i tako dalje. Međutim, postoji treća stvar unutar nas, a to je duh naš koji je povezan, koji je nanovo rođen duhom Božjim. I to pripada Bogu i to je dio u koji đava ne može ući uopće. Nema šanse. To pripada Bogu. I duh, ako ja koji sam, recimo da stojim tu u sredini, ajde, znači donosim odluke. Kako sad ovo sve rasporediti? Kako ovo sad sve rasporediti? Ako se ja zagledam u duha Božega, jer kako je rekao apostol Pavle, znači, ili sijete u tijelo, ili sijete u duh. Ili gledate prema duhovnim stvarima, ili gledate prema tjelesnim stvarima. Ako ja sam zagledan prema duhovnim stvarima, prema duhu Božjem, koji kroz njegovu riječ, kroz njegovu crkvu, kroz molitvu, kroz znači, razne situacije, koji mene vodi, koji mi govori, ako sam zagledan u to, onda ovo drugo je, dolazi u podložnost toga, znači. Ovo drugo postaje sekundarno, sekundarno. I onda, kad se tijelo pobuni, kad tijelo hoće dominirati, čekaj, stoj, budi miran, lako. Ne biti prema sebi. I tijelo je nama Bog da, da ga njegujemo, da ga je tako. Ne, to sad. Međutim, stoj gdje si i čekaj. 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 Ne moš ti vodit nas svih ovdje. Halo, tu smo nas traje. Nećeš ti biti prvi. Nećeš biti prvi. Ja ću čekati na Boga. Šta će on reći? Oprosti te, obušaj. Čekaj na Boga, šta će on reći? I onda, kad Bog nešto kaže, kad učini, kad pokrene, kad on stvori okolnosti, onda ja ovo dvoje vučem za sobom. Ajmo, idemo. Ajmo, pokret. Idemo. I ja i dalje stojim i gledam prema duhu. Ali pratim je ovo dvoje. Normalno. Hej. Je li tijelo
Je li ga treba, je li treba mučati, je li treba se okupati, je li treba... pa će mi ugodit ću ja nekim stvarima. Tijelo, malo i ono. Ali, kad to mi je signal od duha, stani, zaustavi, idemo vamo. Ja rečem tijelu, slušaj, jesmo, malo se guštalo, ali idemo vamo. Znači, amo čaj ekipa, idemo vamo. I to je to. To je čovjek iznutra. To je čovjek iznutra. I sad, kaže Pavle ovako, znači, Pavle kaže ovako. Rimljanima, Rimljanima, 7.14.25, znači ovako, znamo naime da je zakon duhovan, ja sam pak tjelesan, prodan pod grijeh, jer ono što radim ne znam, jer što bih htio to ne čini, nego čini ono što mrzim. Ako pak čini ono što ne bih htio, slažem se iznutra sa zakonom da je dobar. No, sada to više ne čini ja, nego grijeh koji prebiva u mene. Znači, ja, znači, to ne čini moj duh, nego moje tijelo, moj taj grijeh koji prebiva, koji je tu. Znači, on. Jer znam da u meni, to jest u tijelu mojemu, ne prebiva dobro. Jer htjeti je prisutno u meni, ali činiti dobro ne nalazim. Da ne čini dobro koje bih htio, nego zlo koje ne bih htio, to činim. Ako pak činim ono što ja ne bih htio, to više ne radim ja, nego grijeh koji prebiva u meni. Nalazi dakle ovaj zakon. Kad bih htio činiti dobro, u meni je prisutno zlo. Jer po unutarnjem čovjeku imam radost u zakonu Božjem. Znači, ovdje je Pavle sebe raščlanio iznutra, razdvojio. Znači, on je sebe raščlanio. Znači, po unutarnjem čovjeku ima radost u zakonu Božjem. Ali vidim u svojim udovima drugi zakon koji vojuje protiv zakona uma mojega i zarobljuje me zakonom grijeha koji je u mojim udovima. Znači tijelo. Jadan li sam ja čovjek? Ko će me izbaviti od ovoga smrtnoga tijela? Zahvaljujem Bogu po Isusu Kristu gospodinu našemu. Tako dakle ja sam umom služim zakonu Božjemu, a tijelom zakonu grijeha. I ovo je jednostavno. To je vrlo jednostavno. Znači, sukob unutar sebe, znači, dio mene mi govori da je nešto dobro, da je nešto super, da bi treba tako raditi, da je to Bogu drago, da je to... Međutim, moje tijelo s njegovim požudama, sa njegovim... me stalno čini nešto drugo. I ja non stop sam neko sukobo. Međutim, hvala Bogu našemu koji me izbavlja iz ovoga. Znači, zahvaljujem Bogu po Isusu Kristu gospodinu našemu. To je to. Znači, hvala ti Bože na tvome duhu kojega si ti stavio unutar mene i koji si me na novo rodio od tvoga duha koji je spojen sa mojim duhom. I to je taj zakon Božji u meni. To je to. I kaže dalje. Malo ću i osmo isto. Nikakve dakle sada osude onima koji su Kristu Isusu, koji ne hode po tijelu nego po duhu. Znači nema. Jer ko će suditi duhovnog čovjeka?
Znači, osuditi. Mi jedan drugoga ne možemo osuditi. Zato što ja nosim ovu podvojenost u sebi. I ti je nosiš. I svi je nosimo. Je li tako? Pa kako te ja mogu osuditi onda uopće? Za nešto. Brata svoga. Da osudi. Za koga je Krist umra. Pa nema šanse. Pa nisam ja sudac uopće. Bog će suditi žive i mrtve. Ja ne mogu suditi. Kad sam ja sam unutar sebe razdijeljen, kad ja sam radim iste stvari, kaže ti koji običavaš činiti isto. Kaže, pa šta ti sudiš nekoga? A ti običavaš činiti isto. Nemoguće. Kaže dalje, jer što je bilo nemoguće zakon u čemu je po tijelu bio nemoćan, to je ono o čemu pričamo cijelo vrijeme, zakon, jednostavno spojen sa tijelom. To je nemoguća misija. Kaže, što je njemu bilo nemoguće, kaže, Bog je učinio, poslavši sina svojega u obličju grešnog tijela, te za grijeh osudio grijeh u tijelu. Da se pravednost zakona ispuni u nama, koji ne hodimo po tijelu, nego po duhu. Pravednost zakona, to je opravdanje pred Bogom. I ona dolazi preko Duha Božega koji je povezan sa našim duhom i to dolazi onda znači vjerom i pouzdanjem u Boga, kad gledamo prema njemu, prema njegovom duhu, kad smo na to koncentrirani i posvećeni njemu i vjerom kad to primamo, onda smo mi opravdani. Jer Pavle rekao, mi smo opravdani po vjeri. Znači, to je ključ života. Znači, di gledamo? U kojem smjeru gledamo? I ne samo di gledamo, nego kome smo odlučili vjerovati, osloniti se, čekati, posvetiti se. Tu je ključ. Ne ono što mi možemo i ne možemo. Mi ne možemo ništa, mi sve upropastimo. Šta god taknemo. Nego čekati i pouzdati se u njega. Kao sluga gleda u ruke gospodara. Kaže da se pravedno zakona ispuni u nama koji ne hodimo po tijelu nego po duhu. Jer oni koji su po tijelu teže za oni što je od tijela. A oni po duhu za oni što je od duha. Naime, težnja tijela je smrt, a težnja duha život i mir. Jer težnja tijela je neprijateljstvo prema Bogu. Zakonu se naime Božjemu ne pokorava, jer se ni ne može. I oni pak koji su u tijelu ne mogu ugoditi Bogu. I za kraj. Ali vi niste u tijelu, nego u duhu. Ako doista duh Božji prebiva u vama. Ali ako neko nema Krista, duha Kristovoga, taj nije njegov. Dalje. No ako Krist jest u vama, tijelo je do duše mrtvo zbog grijeha. Ali duh je život zbog pravednosti. To je što sam malo prije rekao. Znači, on je, to je život i opravdani smo. Znači, vjerom smo opravdani u Boga. I to dolazi preko duha. I to je to. Ako li duh onoga koji je uskrisi Isusa od mrtvih prebiva u vama, onaj koji Krista uskrisi od mrtvih, oživit će i vaša smrtna tijela po duhu svojemu koji prebiva u vama. Šta hoće reći? Da vaša tijela, naša tijela, moje tijelo, po njegovom duhu će biti oživljeno, ne za grijeh, nego za službu Božju. Znači, to više neće biti tijelo koje služi grijehu, nego će biti za službu Božju.
Znači, više neće biti fokus na tijelu koje je jadno, nego fokus na Duhu Božijem koji prebiva u mene. I koji je upravlja, mojim udovima upravlja, mojim emocijama upravlja, svime mojim. I onda će moji udovi činiti pravednost. A dok se ja pouzdajem svoje tijelo, ja ću se samo razočaravati. Samo ću se razočaravati. I to je, znači, ključ. I dalje govori ono, ajde, da još ponovim ovo, jer ako po tijelu živete, umrijeti vam je, a ako pak duhom usmrćujete djela tijela, živjet ćete. I niste primili duha robovanja da se opet bojite. Duha straha, da se opet bojimo. Šta, kako, ajme, meni, ajme, vidi situacija, ajme. Nego primili ste duha posinjenja o kojemu vičemo, Aba Oče. Aba Oče. Aba Oče. Eto zašto mi ne ide od ruke. Zašto sam nemoćan pred jednostavnom činjenicom života. Običnog života. Koji ima svoje situacije. Umire, a ti ja bi živit. Htio bi poput apostola Pavla čini dobro, a zapravo čini suprotno. Ono što ne želi. I stalo u nekakvom sukobu unutar sebe. I Bog mi objavljuje istinu, kaže. Ljudima je to nemoguće. Nemoguće je ljudima, nemoguće ugoditi Bogu u tjelesnim dijelima i tijelu. Nemoguće. I prva stvar koju bi želio napraviti i svak bi to treba, prizna svoju nemoć. Ja ne mogu. Ja ne mogu. Puno radim, umoran sam, ne mogu sebi sastaviti vrijeme, ne mogu sve obaveze spojiti, nema snage za ovo, nema vremena za ono, nema, nemoguće, ne mogu, ne znam, nemoguće. Jednostavno, ne mogu. Ne mogu. Nemoguće. Jer nas, evo na ovoga vremena, znači đavo preko svijeta, preko svojih demona, preko okolnosti, preko situacija, nas dovodi u situacije da stvari nam postaju nemoguće, nemoguće, nerješive. I mi gledamo te situacije, gledamo sebe, naše mogućnosti, gledamo riječ Božju i nemoguće je. Ne možemo nikako isplivati iz toga, ali Bogu je sve moguće. Znači, Bogu je sve moguće ako se okrenemo gledat prema njemu. Ali gledat, ali ne samo dnevno kad čitam, pa onda kad se pomolim, pa, nego svijest je ta bitna. Ta svijest. Znači, ta svijest da je on s menom u svakoj situaciji. Kad radim, kad kuvam, kad kopam, kad idem u zajednicu, kad uvijek je on s menom. Uvijek je tu i u mene. I to je ta svijest. I da se predajemo njemu. Da mu se predajemo, da mu se dajemo, da ga čekamo, da ga pitamo, da mu ostavljamo prostor kad mi ne znamo šta ćemo. Ne, evo, neću, Bože, ništa, evo ti, aj. Ti napravi, ja ne znam, evo, čekat ću na tebe. To nam treba. Jer to oslobađa, priznat svoju nemoć. To oslobađa. Te Bogu sve, Bože, tebe sve nemoguće. Ja ne mogu. To oslobađa. To je sloboda. E da mi je priznat da je moj tjelesni, stari, korumpirani čovjek, razbojnik koji želi oteti slavu Bogu.
i čovjeka proglasiti svemoćni i da je on pravi Babilonac. Čije konstrukcije i sve što sagrade, Bog sruši kako uleo karata, sve poruši u sekundu i ništa ne valja. E da je to priznat. A to moramo priznat. Bogu priznat. To je taj tjelesni, taj pali čovjek. Sve sruši, sve se uruši što gradimo u tijelu, ništa ne valja. I ne bi li mi shvatili i priznali da je sve milost što primamo, sve, da to nije od nas, to nije naše, to nije plod naših sposobnosti. Isus želi da se mi naučimo umijeću puštanja stvari, puštanja i čekanja na njega. Pusti. Čekaj na njega. To je, čekaj na njega. Pusti, ne moraš ti odmah nešto skoči pa riješi. Pomalo. Da bi se promijenilo naše neko loše stanje, nije prioritet promijeniti ili prilagoditi neke vanjske okolnosti, stvoriti nekakve povoljnije uvjete u kojima ćemo se mi bolje osjećati, ima više vremena, više moći čita, više molitve, da bi mi tako nekako ugodili Bogu, pa bi se napunili i onda ćemo biti silni, jaki i ispunjeni. Ovo je dobro, gledajte, ne govorim protiv ovoga, ovo je dobro, ali ovo nije početna točka. Ovo nije broj jedan. Broj jedan je pouzdat se u Gospoda i gledat u njegove ruke i čekat šta će ti dat. To je broj jedan. A onda te on vodi dalje. Onda te on govori šta kako. Ti čekaš na njega. I mi ove kreposti, mi ne možemo to zaraditi. Vjera je stav srca. Mi po milosti primamo sve. Vjera to je stav srca. I u četvrtak smo ovdje mi muškarci imali sastanak i jednom trenu nešto smo, ne znam, to je bila tema. I vjera je posvećenje, ja mislim u Petru negdje da piše, Petrova tamo, pa smo spomenuli se ti stihova. I kaže, bez vjere posvećenja, kaže spasenje, koje se baštini vjerovanje i posvećenje, ako ustrajemo u tom, jel? Znači, to postoji negdje na stih. Znači, to je ključ. Ta vjera i posvećenje. Međutim, ni to mi ne možemo, i vjera je dar. Sve je dar, i vjera je dar, sve je dar. Mi se samo trebamo odlučiti, pa ono malo, uvijek imamo malo zrno, je tako vjere, uvijek imamo to, malo neko. E, pa to malo zrno okrenuti u pravom smjeru, gledat u Boga, čekat na Boga, čekat na njega, gledat put njega. I reći, ja ne mogu, jednostavno ne mogu. Jer ja ne mogu ovo ispuniti, ja ne mogu živjeti ovako, ne mogu. I mi možemo biti u toliko lošem stanju, u toliko priši, stresu, ludilu, jednostavno nemam vremena, ni snage, ni ničega, ni mira, ništa. Da sad idem se nešto posveti nekome odnosu sa Bogom, čitanjem, meditacijama i često nam se događa neke takve stvari. Međutim, sve kreće od malih stvari tih, male stvari. To zrno jedno, dosta jedna rečenica, vi, tri, jedna, ali ako je prava, baš iskrena, pa Bogu, okreni se pa reći, Bože, ja ne mogu, pa ti možeš, evo, ja ti vjerujem da ti možeš, ja ti ovo sad ostavljam, neću se miša u ovu situaciju, neću ništa napraviti. I molim te, samo daj, da se koncentriram, kako ćeš ti to riješiti. Evo, samo daj mi nekako da zadržim pogled na tebi i ovoj situaciji, ali ti je molim te riješi, ja ne mogu. Eto, to ne treba nam puno. Ne treba tu stvoriti nekakve okolnosti gdje ćemo mi sad pet dana moliti, šta ja znam. I Bog polazi od takvih stvari, malih, ali,
ali pravih, iskrenih. I Bog nas tako želi podisati. Tako nas želi podisati. Ne da se mi motamo uvijek oko istih tjelesnih stvari. I potičem vas i sebe i vas da predate sve što posjedujete, svoju volju i cijeli svoj život Ocu Nebeskom. Znači, to ništa nije, i mi to ni ne možemo bez Božje milosti predati sad sve. Ko to može napraviti? Jedan put sad ono, evo sve. Ali, to je proces, znači proces. Isto kao rast u vjeri, to je proces. Ovo je jedan proces. Počet sa običnim stvarima, pa jedna stvar. Izabereš jednu ili dvije ili... Pa počaj pa iskreno s Bogom pričati i predavati to. I čekat na njega. To je proces. To mi ne možemo sad postići neki rast ono od... sad smo mi sve razumili, sad ćemo ono, evo imamo recept. Mi uvijek mislimo da imamo recept. I onda se oduševimo i onda na kraju se... Ono razočarenje. Znači, to je proces, to su male stvari i to je put predavat Gospodu sve, ali malo po malo. I onda u tome se vježbat. Onda se u tome vježbat. Najvažnije je predat mu volju svoju za neku situaciju. I to je ono što tijelo hoće svoju volju. On hoće svoju volju. Da, da ono... Ja mislim tako da treba napraviti. I ono, nemam šta ću ja čekat, ja, kad sam ja siguran da je to tako. Ali treba sve Bogu predavati. Sve, jednu po jednu stvar, a luđi se tome, to je proces. To nije lako, ali to je put. To je jedini put. I to apostol Pavle razumije savršeno. Ali on i dalje radi stvari, gledajte, koje ne želi. Iako je on bio apostol Pavle. Međutim, čemu je stvar? Kad mi u tijelu sagriješimo, nemoj se braća na to non stop. Ne bavi se non stop s tim. Ne bavi se. Jer ćeš stalno gledati u probleme. Jer ćeš stalno gledati u svoje tijelo. Jer ćeš se razočaravati. Okreni se od toga i reci, Bože, pa ti vidiš da ja ne mogu. Ali ja se predajem tebi. Ja gledam na tebi. A tijelo moje, moj udor, oni tako rade šta moj duh ne želi. Ja jednostavno se ne želim ko prcat u toj kaljuži non stop. Jer to je u biti duhovan čovjek, to je duhovan život, to je hod sa Bogom. To je istizanje iznad okolnosti, ti hodaš iznad toga. Ti i da je griješiš, ali hodaš iznad toga. Ti si veći od toga. Zato što te Božji duh nosi kroz to. Zato što onda ti gledaš u Boga. I onda Bog će jednog dana da mi pobjede. U onome što mi ne možemo nikako se skoprcati. On će da mi pobjede. Jer mi čekamo na njega. Jer se mi pouzdajemo u njega. To je to. To je to. I vjerujte Bogu za nemoguće. Nemoguće. Ja ću ti vjerovati da ćeš ti urediti moje odnose, da ćeš urediti moj posao, da ćeš urediti moje vrijeme koje želim provoditi s tobom, da ne mogu. Da ćeš ti to urediti. Ali ja želim čekati na tebe i kad mi ti nešto kažeš i objaviš, ja moram biti poslušan. Ja želim biti poslušan. Iako je to korak u nesigurno, korak u prazno, korak u vjeru, korak koji nije lak. Nije to lako. Ali to je jedini put. To je jedini put. Jer jedino vjerom možemo Gospodu voditi. I onda da možemo gledati kako rješava nemoguće stvari u našim životima. Kako mijenja cijeli naš život i pruža nam bolji život.
Jer mi se držimo, da bolje je vrabac u ruci, nego golub na banani. A taj vrabac u ruci, da ga očerupaš i skuvaš, mora ne oblati. Ne može to već vidjeti. Ali je bolje kad je u ruci, nego golub na banani. I tu je konstantno se vrtimo u tome. A on nam želi dati bolji život, jer taj život je bolji, to je bolje. Jednostavno zato što smo mu prepustili ono što je u našim rukama i odlučili ga slijediti. To je jedini put za rast. Amen. Oče naš, evo, najiskrenije, pred tvojim licem mogu reći da uopće nije lako slijediti. Da je to težak put, uzak, trnovit, nekomodan. I da jednostavno toliko je remetilački faktora okolo nas, unutar nas, Bože moj. I taj đavo i demonski svijet. I Bože moj, svaki grad ima neke demonske sile. Svaki grad ima poglavarstva, Bože moj. I to na uzvišicama su crkve, kapelice, groblja, na najvećim uzvišicama. Oni kontroliraju sve ovo, Bože moj. A mi još unutar sebe, umjesto da smo jednostavni, da smo praktični, Bože moj, da smo unutar sebe, da smo, mi još i unutar sebe smo podijeljeni, Bože. Gospode, pomozi nam. Ja ne vidim da je moguće uopće tebi ugoditi. Kad gledam sve okolo sebe i unutar sebe. I nemoguće, Bože moj. Ali znam jednu stvar. Tebi je sve moguće. I ti si pobjedio zloga. Amen. I pobjedio si svijet. I pobjedio si grijeh. I pobjedio si tijelo. I živio si u tijelu koje je razapeto na križu i u tom tijelu nikad nisi sagriješio. I prošla si iste kušnje kao mi, iste stvari si prolazio kao mi i savršeno nas razumiješ. I zato ovo jutro mi ti predajemo svu našu nemoć, predajemo ti sve naše padove, sve naše grijehe, Bože moj, i predajemo ti istovremeno i svu našu želju, Bože moj, da ti služimo i da te slijedimo. Da slijedimo tvoga duha kojega si ti usadio u nas. Onog dana kad si nas nanovo rodio, Bože moj. I darovan život vječni. Gospode, molimo te da nam pomogneš, da nam govoriš i da nas privlačiš sebi, usmjeravaš nas. Gospode, ti uskini trnovitim putem. I međutim, to je slatko, Bože moj. To je slatko. Pomozi nam da se odlučujemo uvijek prije ugoditi tebi i daj nam tu snagu koja je mala unutar nas, ali da se prije odlučimo ugoditi tebi i gledati na tebe i u tvoje ruke, kao ruke gospodara, šta ćeš nam dati, nego da gledamo naše tijelo i naše sposobnosti, Bože moj. I ovaj svijet korumpirani koji nas okružuje. Evo, mi te molimo to ovo jutro, u Kristovom imenu. Amen.